ove naše preskonferencije potaknut je, pa da ne pretjeram, ali sa barem 10 do 15 dopisa koja nam stižu u posljednji 2-3 dana iz Centara za socijalnu skrb diljem Hrvatske. Od Ivanić grada, Metkovića, Jastrebarskoga, Koprivnice, Slavonskog Broda, očigledno je da ono što je premijer Plenković prošle godine najavio, govoreći o implementaciji i početku primjene novog zakona o socijalnoj skrbi prije točno godinu dana, cilj reforme sustava socijalne skrbi je učinkoviti pravedan sustav koji stavlja u fokus korisnike, da to ne samo da se nije dogodilo, nego se dogodilo upravo suprotno i dogodilo se ono što smo mi znali da će se dogoditi, to ne samo mi. Naime, Klub socijaldemokrata je svoju prvi okrugli stol kao samostalni klub organizirao na temu reforme sustava socijalne skrbi u 10. mjesecu 21. godine i uz prisustvo i nazočnost vrlo kompetentnih sugovornika, predstavnika udruga civilnog društva, pola katedre za socijalni rad Pravnog fakulteta i ostale brojne sudionike, anticipirao, jer je bilo sasvim jasno što će se dogoditi sa primjenom zakona ili reforme kako što su to oni bili najavili. Naime, što se dogodilo? Hrvatska je zemlja koja je u posljednjih 6 godina mandata Andreja Plenkovića, ako sam ja to dobro jutro s izbora, u 6 godina u resoru rada i socijalne skrbi se izmijenilo 7 ministara. Od 1993. do 2003. smo bili nas trojica, 2 HDZ-ova i 1 iz koalicijske vlade. Sada 7 ljudi, između toga i još 10 drugih. Dogodilo se ono da je još jednom potvrđeno koliko je taj resor, taj važni sustav socijalne politike potpuno zanemaren, potpuno zapostavljen i da je to uvijek bilo područje i prostor za pojedinačno povremeno korumpiranje biračkog tijela, da se odustajalo čak i kada su bile pripremljene sve pretpostavke za jednu ozbiljnu reformu tog sustava, da je taj sustav godinama zapuštan, degradiran i u ovom trenutku doveden vjerojatno pred kolaps. Ono što je bilo sasvim jasno, upravo suprotno od onoga kako funkcioniraju moderne europske zemlje, da se načelo supsidijarnosti poštuje kao prvorazredni, primarni, vrhunaravni princip, da se socijalna politika mora odvijati u zajednici, što bliže ljudima. Ovdje se krenulo suprotnim putom. Čak i visoko centraliziran sustav koji smo imali do ove reforme se dodatno centralizirao. Centri za socijalnu skrb su izgubili svoju pravnu osobnost, ostali su bez novca, ostali su bez ljudi koji nemaju, o tome će i kolegice nešto kasnije više reći, koji nemaju čak ni sistematizirana radna mjesta, stvorena je nekakva nacionalna institucija koja je potpuno derogirala sve ovlasti i svela Centar za socijalnu skrb po nekakvom ključu i principu, kao što je organizirano Zavod za mirovinsko osiguranje, po tom principu na nekakve podružnice Središnjeg zavoda za socijalnu skrb. Reforma koju su pripremali, za koju smo rekli unaprijed, ne mi, nego 2500 komentara u javnoj raspravi, kompletna struka, sve udruge, sve komore socijalnih radnika, psihologa, defektologa, da mora zakonito proizvesti ovakvu očigledno kataklizmu koja se događa i koja će se događati u tom sustavu, nisu poštivani, jer se nije prepoznalo zapravo koji je ključni smisao toga sustava.
Niti je taj sustav inkluzivan, niti je transparentan. On nije bio cijeli taj proces usklađen s kriterijama izrade javnih politika, niti je tu bilo kakvih ozbiljnih analiza, niti je tu bilo procjene potreba dionika sustava, niti je tu bilo nekakvih reformskih scenarija, niti je tu bilo procjene učinaka svake od pojedinih mjera. Dakle, napravljen je jedan amaterski uradak kojega je predvodio bivši ministar socijalne politike, koji je otišao, a ovaj drugi očigledno nema ni viziju, ni snagu, a možda nije mogao ni pohvatati sve konce, da taj pogubni proces zaustavi. Mi ćemo u toku današnjeg dana uputiti otvoreno pismo premijeru u kojem tražimo hitno zaustavljanje provedbe toga zakona i restartanje na početne pozicije sustava i njegovu ozbiljnu reformu temeljenu na ozbiljnim analizama i na ozbiljnim, rekao bih, strateškom planiranju ogromnih problema koji se nalaze u ovom sustavu. Evo, molio bih sad kolegice da dodatno